Veda, lasciate, veda.
Osvojio
kraj, stvarno nisam uživao, ali jako sam sretan što je gotovo i ovu pobjedu posvetio bih svojoj supruzi za svu potporu koju mi pruža i našoj čestici, veliko ću se kasnije zahvaliti. Na događaje o kojima se govorilo u tjednu na Islamu podsjeća i da na Petrovom seljaka.